Upad na antifašističku tribinu zajedno sa pripadnicima nacionalnog stroja 2005. godine, nedolično ponašanje na proslavama kao i odlazak u Blajburg 2011. godine jeste sporno ponašanje funkcionera HMV-a Marija Vrselje. Deo većnika traži jasno ograđivanje od bilo čega što ima veze sa fašizmom, a kako su danas najavili, podneće inicijativu za opoziv predsjednika HMV-a Slavena Bačića i predsjednika izvršnog odbora Darka Sarića Lukendića. Nama je samo ideja da praktično protestujemo što je Hrvatsko nacionalno veće odbilo da o tome raspravlja. Mi smo vrlo pristojno čekali 20 dana da se sazove sednica Hrvatskog nacionalnog veća i ona je prošlog petka i održana u Zrenjaninu, međutim, obzirom da vijećnici verovatno u jedinoj organizaciji na svetu nemaju pravo da predlože tačku dnevnog reda, ja sam zamolio predsjednika da tu tačku dnevnog reda stavi, ali on to nije učinio. Mi smo prvo pokušali unutar same kuće da to rešimo na sednici. Kada to nije bilo moguće, mi se obraćamo javnosti, nošeni idejom da sigurno većina hrvatskog življa u Srbiji, a najviše dakle, u Vojvodini, apsolutno ne podržava ništa što ima ikakve veze sa fašizmom i sa ustaštvom. To trenutno ne možemo da raspravimo unutar svoje zajednice, dakle morat ćemo to da učinimo u javnom prostoru. Deo većnika koji traže jasan stav u slučaju Vrselja postavlja pitanje i da li je on samo inicijativno otišao u Blajburg ili je to učinio uz odobrenje Hrvatskog nacionalnog veća. Ako je išao samo inicijativno, molim vas da podnese izveštaj i da snosi odgovornost, ja ne znam, pozitivno nego, ali odgovornost mora snositi. Ako je odobrio predsjednik, a trebalo bi ili predsjednik izvršnog odbora ili predsjednik Hrvatskog nacionalnog veća da o tome nešto zna, onda, gospodo, i vi ne možete biti samo na počasnim funkcijama ovih predsjednika, morate odgovarati za svoje postupke. Znači, ako ste vi odobrili, gospodo predsjednici, njemu odlazak, vi ćete također morati odgovarati vijećnicima i javnosti, prije svega Hrvatskoj, da li ste vi poslali gospodina Vrselju na stratište koje se zove Blajburg. Ako niste, a niste ništa preduzeli, vi ste saučesnici toga postupka. Da li će istupi Marija Vrselje, koji su, kako je rečeno, gurani pod tepih, pokrenuti neke promjene unutar samog Hrvatskog nacionalnog veća te dovesti do eventualne smjene rukovodstva, zavisiće u velikoj meri od podrške koju će imati većnici okupljeni oko doktora Tomislava Stantića, kao i od sposobnosti veća da kritički sagleda ponašanje i javne istupe jednog od svojih funkcionera.